Matija Bečković, odgovarajući na novinarsko pitanje hoće li otići uskoro u Crnu Goru posle tamošnjih promjena, kaže: "Bio sam na začelju one dugačke kolone što živi što mrtvih, koja je ovih godina isterivana iz Crne Gore, i trebalo bi da budem na začelju onih koji se vraćaju. Bilo bi me sramota da se vratim prvi, a isterali su me posljednjeg", rekao je Bečković. Podsjetimo, Matija Bečković se 2018. godine našao na listi nepoželjnih osoba iz Srbije kojima je zabranjen ulazak u Crnu Goru.